Ljepota je od pamtivijeka čovjeku nametnuta kao imperativ. Žudeći za lijepim izgledom, ljudi tisućljećima usavršavaju razne tretmane i pripravke, uz čiju će pomoć duže ostati mladi, svježi i lijepi. A danas vam prikazujemo neke od najbizarnijih tretmana ljepote, koji su u svijetu trenutačno in. Broj 5. Maska za kosu od bikovog sjemena, cijena 1000 kuna. Mnogo mojih prijatelja ima problema sa otpadanjem kose i dali bi 100 funti i za bikovu spermu. Zamislite, imate veliku, ogromnu grivu i kažete da vas je oplodio bik. Broj 4. Podizanje mišića lica strujom. Nije ugodan, pošto je struja dosta jaka i ona praktički pomiče naše mišiće koji se onda vježbaju. Hoće li to podići lice samim impulsima? Ja vjerujem da ne. Osnovni problem kod starenja lica je gubitak volumena. Bilo kakva ta sredstva na bazi električnih struja koje stimaju lice ne nalaze nikakvu opravdanu primjenu. One se mogu koristiti za osobe negdje od 30 do 40 godina koje imaju očuvan volumen lica, a nakon toga gube bilo kakvi smisao. Oni su puno korisniji za tijelo. Broj 3. Za dermorolerom poludjela je Angelina Jolie. Riječ je o tretmanu u kojem se bodljikavim valjkom prelazi preko lica. Odličan je za uklanjanje ožiljaka i akni. Najnoviji uređaji imaju po 320 iglica, a to je jedna fantastična metoda koja daje zbilja nevjerojatne rezultate. Najbolja metoda za duboke brazgotine od ožiljaka, bilo kakve udubljene ožiljke. Mikrotrauma može potencirati stvaranje kolagena i osvježenja kože sada. Ko voli bol, vjerojatno je to odlično rješenje za njega. Nisu neudobni, nisu neugodni, zato što su to jako sitni, kao mali čavlići koji ulaze u kožu. Kažem, opet se radi o igli, mislim, definitivno je bolno. Broj 2. U posljednje vrijeme sve više ljudi odlučuju se za takozvanu Dracula terapiju. Riječ je o tretmanu vlastitom krvlju. I osim što mijenjate strukturu, kvalitetu, izgled kože, smanjujete pore, bore, pigmentaciju, daje neviđene rezultate za podočnjake, za rast kose, korekciju usana, povećavanje obraza, pomlađavanje lica, vrata, šaka, dekoltea. To pikanje, ubrizgavanje krvi, mislim da se to baš ljudima ne bi sviđalo. Jedino ako ne znam, ako isiše ti krv neki zgodan vampir, poput iz Twilighta, neki Roberta Pattinsona, zašto ne? To je terapija sa praviši vlastitom krvnim derivatima. Broj 1. Sve je popularni takozvani dubinski peeling. Drastično naruše izgled čovjeka, po mjesec dana bude u ranama, krastama, znači to je nešto što ne bi preporučio ni najljućem neprijatelju. Kad se spali ta koža, tretman je sigurno neugodan, ali je vjerojatno efekt tek ekvivalentan nekom faceliftingu. Normalno tu treba biti oprezan da ne bi izazvali više štete nego koristi za pacijenta. Ovakav još nisam vidjela, očito se radi samo u Americi. Na prvu izgleda bolno, jer si totalno gadan poslije, mislim. Radio sam dubinske peelinge koji su jako dobri za kožu. Iako će tretmani koje smo vam pokazali mnogima djelovati zastrašujuće. Oni koji su ih isprobali, ali i struka, slažu se da su njihovi krajnji rezultati fantastični. Ljepota je bolna u svakom slučaju.